Budi žena koju će on obožavati. Lijep pozdrav, drage dame, i dobrodošle u novu epizodu emisije Na kavi s Neli. Pa krenimo s današnjom temom. Žena koju će on obožavati. Mogla bih reći budi vila. O vilama sam govorila u knjizi Muškaraca i snova, a to su žene koje cijene sebe, koje drže do sebe, koje znaju što žele i znaju kako to iskomunicirati na fin način i na način bez pritiska, bez da vrše pritisak na muškarca, na način da motiviraju muškarca, a ne da ga prisiljavaju da želi isto što i one. To jest isto što i ti. Dakle, kako biti žena koju će on obožavati? Pa prije svega budi normalna, budi opuštena, budi ti. Muškarci obožavaju žene koje se znaju našaliti na vlastiti račun, koje se znaju zezati, koje ne shvaćaju život previše ozbiljno, koje nisu prekritične prema sebi, a onda ni prema njemu. Naprimjer, Ako ste na dijeti, a sad idete s muškarcom na večeru, nema veze, evo, ljeto je, želite malo smršavjeti. Bilo bi zaista glupo da grickate jedan list salate i da stalno pričate o toj dijeti. Budite sigurne, drage dame, da njemu neće smetati možda vaš višak kilograma ako je on sad s vama na večeri. Sasvim sigurno da mu se sviđaš onakva kakva jesi i da ne želi on slušati o tvojoj dijeti, o tome koliko si ti skinula kilograma i kako ne želiš jesti ovu nezdravu hranu ili ne znam što. Uživaj u hrani, uživaj u trenutku. Stigneš nadoknaditi to možda što nisi bila taj dan tu večer na dijeti, odnosno ako si odlučila ne večerati, a muškarac te pozvao na večeru, napravi iznimku. Nemoj biti prestroga prema sebi, daj si da uživaš u životu, pojedi taj kolač, pojedi tu tortu, daj si malo oduška. I njemu će se jako svidjeti. Na kraju krajeva, muškarcima se puno više sviđaju žene koje uživaju u hrani nego one koje broje kalorije. Nadalje, muškarci obožavaju žene koje ih potiču da postanu još bolji. Koje ne samo da sebe potiču, da budu još bolja verzija same sebe, koje se trude ulagati u sebe, u svoje znanje, u izgled, u sve. Nego se trude i prepoznati u njemu ono što bi on želio postati ili ono po čemu je on možda drugačiji od drugih. Ono što ga čini posebnim, talentiranim. I žene koje to prepoznaju, žene koje ohrabraju muškarca da se razvija u tome smislu. One koje u njemu vide nešto veliko umjesto da vide u njemu gubitnika. To su žene koje muškarci obožavaju. Ako ti u njemu ne vidiš nešto veliko, onda možda on i nije muškarac za tebe. Odnosno, ne moraš ni vidjeti nešto izrazito veliko, ali ako vidiš u njemu luzera, onda razmisli, je li on uopće muškarac za tebe? A, u svakom slučaju, žene koje ohrabruju muškarce da postanu ona najbolja verzija sebe, one su zaista obožavane u muškim očima. To su i vile o kojima sam govorila u knjizi Muškarac i snova, gdje sam navela kako vila cijeni sebe, a onda cijeni i muškarca koji joj se sviđa, odnosno s kojim se viđa. Onda nadalje, žene koje muškarci obožavaju su one žene koje nisu opsjednute njegovim kretanjem, odnosno ako nisi preopterećena, gdje je on u svako doba, ako mu ne šalješ opsesivne poruke, gdje si, pa nisi rekao si da ćeš biti tu, gdje si sad, zašto si otišao tamo. Ako se baviš sobom u to vrijeme kad on ima svoje aktivnosti, on će to znati cijeniti i on će to obožavati kod tebe. Jer nitko ne želi izgubiti svoju osobnu slobodu.
Uostalom, znaš i sama koliko je naporno možda bilo kad ti je neki muškarac non stop visio nad vratom i ispitivao te kud ideš, zašto nosiš tu kratku suknju, zašto ovo, zašto ono. Znam, evo konkretno, moja jedna prijateljica je hodala s muškarcem koji je, kad smo nas dvije izlazile na večeru, počeo praviti njoj probleme zašto ide van u toj u kratkoj suknji. Na kraju krajeva imala je suknju do koljena, ali i da je i bila kratka suknja, pa što? I tako, to su muškarci koji su toksični, nezdravi kontrolori, naravno ta veza nije opstala, sva sreća, ali vidjela sam takve situacije gdje muškarci pokušavaju kontrolirati ženu na razne načine i ne želite ni vi to činiti muškarcima. Nije lijepo ni s jedne ni s druge strane. I na kraju krajeva muškarci obožavaju žene koje su fokusirane na svoj osobni razvoj, na sebe, koje daju muškarcu prostor da živi i izvan te ljubavne zone, ali se ne boje pokazati da ga simpatiziraju, da ga trebaju u smislu što bih ja bez tebe, sjajan si, da ga trebaju za neke stvari, ali da ga ne trebaju za neke druge stvari. Dakle, muškarac nije kisik bez kojeg ne možeš disati i ne treba ti u svakom trenutku tvojeg života. Ali isto tako mu moraš pokazati da ga cijeniš i da ga cijeniš u situacijama u kojima ti je potrebna njegova pomoć. Da za mnoge stvari trebaš njegovu pomoć, da je on snažan, da može, da zna. I moraš mu pokazati da u njemu vidiš tog jakog heroja, supermena, što uvijek volim naglasiti. Dakle, ali mu trebaš dati prostora da ima svoje prijatelje, svoje društvo i sve ono što je imao i prije ulaska u vezu s tobom. Eto, drage moje dame, lako je zapravo postati žene koje muškarci obožavaju, samo ako se malo opustite i naravno ako slijedite sve savjete koje sam vam dala u knjigama, kao i u kolumnama, u videima, bit će vam sve zaista puno, puno lakše. Toliko za sada, drage dame, a ja vam šaljem jedan veliki pozdrav. Bok!